3. januarsko jutro nove godine osvanulo je sa bijelim pokrivačem. Iako je padao tokom cijele noći, nije prouzrokovao veće poteškoće na putnim komunikacijama. Iz javno-komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla su nam kazali da su ekipe zimske službe od ranih jutarnjih sati bile na terenu i da su dijelovi saobraćajnica koje su u njihovoj nadležnosti prohodne. U pogonu su i mašine za čišćenje trotoara i radnici sa lopatama. Ni u ostalim općinama naše kantona nisu zabilježeni problemi na putnim komunikacijama. Kažu da će zbog najavljenih minusa narednih dana vršiti posipanje puteva i dežurati 24 sata. Prema informacijama iz MUP-a Tuzlanskog kantona, dogodile su se dvije saobraćajne nesreće, čiji uzrok nisu bile snježne padavine. Vozače upozoravaju na pojačane kontrole i opreznu vožnju prilagođenu uslovima na putu. Dok jednima stvara probleme, drugima je radost i veselje. Snijegu su se najviše obradovali mališani koji su olovke i sveske zamijenili rekvizitima za sankanje. Iako je visina snijega oko 5 cm, uspješno su bili u spustu, pravljenju snješka bijelića i grudvanju. Ja čekao da padne snijeg. I odmah sam, kad je pao snijeg, htio da izađem malo da se sankam. Jeste se obradovali snijegu? Da. I sad uživate. Što radite? Da. Pa pravimo sneške. Je li teško napraviti? Ne. Da. Malo. I što još treba uraditi da snješko bude gotov? Pa lonac. A gdje vam je lonac? Pa nema. Nisu ga našli za sad. Sretna sam što se sankam i jako se veselim zimi jer možemo praviti snješka i pomagati drugima u tome. Grudvamo se, sankamo. Uživate. Jesi li bio sretan jutros kada si vidio da je pao snijeg? Jesam. I obradovao sam se. Vito sam ovom, hoćemo li zaći napolje. Danas mi je dobar dan jer je pao snijeg i na raspustu sam i igram se, imam drugova. Snijegu su se obradovali i stariji, prije svega, kako kažu, zbog čistog zraka. Danas je osvježenje jako nastupilo. U odnosu na prije 3-4 dana, ja sam morao ići gore na Breške pa malo da bi došlo do zraka i djecu isto izvesti. Evo, izašli smo u šetnju upravo iz razloga što možemo konačno da dišemo i uživamo u našoj Tuzli čistoj. Nažalost, ovo nije doprinos institucija, nego Bog dragi nam dao. Danas je super zrak, stvarno je puno lakše disati. Konačno snijeg i zrak očistio, ali stvarno to je istina. Ovo je pravo vrijeme za sve, niti je puno hladno, niti je čist zrak, milina. Prema prognozi meteorologa, snježnih padavina će biti i narednih dana. U kombinaciji sa jutarnjim minusima stvarat će poledicu, zbog čega bi vozači trebali smanjiti brzinu. Što se tiče snježnog pokrivača, ne smijemo zaboraviti ni našu zakonsku obavezu čišćenja snijega i poledice ispred stambenih i poslovnih objekata.